Hej Ašici, hodte, amo da čujemo, pogledamo kakvo nam je naše stanje, kud idemo grdne rane. Kakvo nam je naše stanje, kud idemo grdne rane. Dunjaluk će brzo proći, valja vječnoj kući doći. Sutra sunce će izaći, naske ovdje neće naći. Sutra sunce će izaći, naske ovdje neće naći. Valja saprat grijeha dosta i dočekat smrtnog gosta, a tvoj ummet je žalostan. Šta ja činim, gdje sam, ko sam, a tvoj ummet je žalostan. Šta ja činim, gdje sam, ko sam. Ehli iman imao koga osim Boga jedinoga, da ga štiti nedužnoga od fursata dušmanskoga. Da ga štiti nedužnoga od fursata dušmanskoga. Gdje je vjere naše uđe, pa da nam se srca združe, pa da jednom odahnemo, rahat živimo i mrijemo. Pa da jednom odahnemo, rahat živimo i mrijemo. Rahat živimo i mrijemo. Rahat živimo